Je li uvijek Maradona bio debelo ispred Mesija, ne samo zbog karizme vjerojatno, nego i zbog toga što je Argentini donio naslov svjetskog prvaka, a Mesija evo do jučer još nije? Je, ja mislim ljudi koji igraju nogomet, koji se bavi nogomet, znaju da Messi prošao igricu. Da je sve što osvojio, sve što je napravio u nogomet je prošao Maradona u tom mm-hmm. slučaju. Ali dosta ljudi u Argentinu, ajmo reci možda ne pola, možda 30% ljudi. Ali to je opet puno. Još uvijek mislio da je Maradona veći od Messija. Ali ja mislim da poslije Copa America je taj 30-40% pao na 15%. Aha. I dan danas ja mislim da to više nema dilema. Da je, ja sam ti sad bio u Argentinu. Argentina ti je u trenutno stanje katastrofa što se tiče krisa, što se tiče svega. Tamo inflacija je 70% godište, to je nenormalno. Sa bilo koga ljudi radi tamo da preživi. Stvarno, ovo nam je trebalo zato što država je, ajmo reći, u banani. Ja sam ti sad bio 18 dana i ne mogu vjerovati da kako se tamo, sad se samo o nogomet priča, cijelo vrijeme svjetsko prvenstvo, ljudi ide na posao u dresovima, djeca na ulica samo u dresovima. I drago mi je zbog toga najviše i, kako sam ti rekao, i zbog Mesija, jer sa te ljudi koji su ga kritisirali, koji su rekli da on nije, da neće, nikad neće biti on. Mislim, po meni već godinama prije prešao igricu i prešao Maradona. Ja imam potpis od Maradona, mene Maradona i doli uvijek će mi biti. Ali Messi je sad, nemam riječi sa njega, zato što mu je jedino što falilo prvenstvo sa Argentinom i to osvojio već Copa America. Mm-hmm. Iako možda Copa America nije toliko bitna kao svjetsko prvenstvo. Ali evo što je jučer pokazao i što je pokazao cijelo svjetsko prvenstvo, taj karakter, što su ljudi tražili. E bravo, to sam te htio pitati. To je to, što on nije takav, ali ljudi su toliko tražili od njega da se on mijenjao. On prije nije se svažao, nikad nisi vidio njega da psuje ili da se neko obrati. On uvijek digao se, evo sad tražili su to od njega, evo i napravio i ljudi možda su sretni zbog toga što su dobili taj karakter, taj mentalitet koji mi Argentinci možda imamo i to svako Argentinac ima igra protiv svoj brat, mali nogomet i tuče se, znaš, to je tako. A on možda to nije imao. Evo i sad se pokazao da je dobio i to. Mislim, nemam šta reći od njega. Thank you.